Žejanski zvončari svojom zvonjavom otvorili su petogodišnje doba. Iako nekada najveselije godišnje doba, ove godine se održava u bitno izmijenjenim uvjetima. Iako se brojni ljubitelji pusta neće složiti, noćašnji pohod po bijelom tepihu, koji je prigušio skladne zvončarske korake i dodatno naglasio zvonjavu, imao je dozu magičnosti u pustim, tihim i mirnim ulicama kroz selo. No nije samo koronavirus poremetio planove, već i silna sjeta koja je u selu prisutna posljednjih 2 tjedna. Boje da propade selo, leh običaj. Žejanci su stvorili svoja 3 kruga po selu, za svakog kralja po 1 dan i time označili početak pustnih nemotarija u našem kraju. Dizanje pusta bez publike na rasporedu je danas u poslijepodnevnim satima, nakon čega se sva događanja sele u Mune, gdje će kulminacija biti u ponoć kada se tradicionalno diže pust, a zvončari zvone po sele. Također bez publike proteći će i današnje dizanje pustne bandijere u Moćenicama i Moćeničkoj dragi. Dobro jutro, dragi pustni ljudi. Evo danas na Tri kraljeva mjestu Žejane u staroj tradiciji se napravile 3 kruga za svakog kralja jedan put i otkroz se pust. To će biti sve za sad. Nažalost, zbog takvih mjera koje su, da moramo čuvati sebe i druge, ali da se užanca ne zatare, evo, dečki mladi svaka im čast su se lijepo koristili sa 3 kruga i napravili otpiranje pusta. Za dalje ćemo vidjeti šta i kako će biti. Pozdravljam svi ljudi, neka održe tradiciju va mjerama koje mogu napraviti, što se mora storiti da se nikomu ništa ne dogodi i neka uživaju baš ovoliko koliko moru, da nisu smirom od kuća. Hvala lijepo.